Drugi dan ovogodišnje Hospital Days konferencije bio je posvećen temama financijske održivosti zdravstvenog sustava, zdravstvenom osiguranju te kvaliteti zdravstvene zaštite. Upravo bi proces akreditacije hrvatskih zdravstvenih ustanova trebao doprinijeti povećanju kvalitete i prepoznatljivosti medicinske usluge. Akreditacija je dobrovoljna i kada rukovodstvo određene zdravstvene ustanove procijeni da su zreli za akreditacijski proces, podnese se zahtjev, napravi se samo procjena zdravstvene ustanove i ide se u proces pripreme za vanjsku ocjenu. Vanjski ocjenitelji vrednuju tu ustanovu i potom se donosi ocjena je li ustanova zadovoljila ili nije. Kroz sve to mislim da je jedino bitno reći da je agencija aktivan partner i podrška, a ne netko ko će kažnjavati ili na bilo koji način opstruirati proces. Akreditacija je svojevrsno jamstvo kvalitete medicinske usluge i standarda zdravstvene ustanove, te postaje nezaobilazan faktor konkurentnosti na europskom i širem tržištu. Čak se usuđujem reći da postoje određene niše unutar zdravstvenog sustava, prije svega mislim da je to zdravstveni turizam, kojima će to biti i kojima već je veoma aktuelno, jer im je to način i održavanja konkurentnosti i u stvari povećanja aktivnosti na međunarodnom tržištu. Svjetski trend porasta troška zdravstva ne zaobilazi ni Hrvatsku, pa se slijedom toga budućnost zdravstvenog sustava usko veže uz njegovu financijsku održivost. Vruća tema ovih je dana svakako i izdvajanje Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje iz državne riznice. Svoja iskustva sa sustavom javnog zdravstva s hrvatskim su kolegama podijelili inozemni sudionici konferencije. Kad pričamo o osiguranju, o dopunskom osiguranju, onda nije potreba za nekim jakim profitima. I to je sigurno neki regulator, uzajemno društvo za osiguranje, gdje je u prvom redu osiguranik, a tek onda se priča o profitu i tako dalje. Tako smo mi sami sebe nekako ograničili na 2%, maksimalno 2% profita, sve što je više vraćamo na neki način našim članovima koji su ujedno i vlasnici, samo ne mogu dobiti dividende, nego mogu dobiti poračun premije. Pa HZZO izlaskom iz riznice sa 1.1.2015. počinje, okreće novu stranicu u svojoj povijesti nakon dugih punih 12 godina sustava unutar državne riznice, 17,5 milijardi kuna sanacija kao rezultat nekvalitetnog upravljanja financijama u zdravstvu. Okrećemo na plaćanje po izvršenoj usluzi, pratimo kvalitetu usluge, pratimo ključne indikatore uspješnosti i u konačnici to je nešto što će naši pacijenti osjetiti prvenstveno sa skraćivanjem liste čekanja. Ministar Varga najavio je promjene i u sklopu Ministarstva zdravlja. Samo ministarstvo se mijenja u svom ustroju, prema tome odustajemo od 3 silosa gdje smo imali doktore, ekonomiste i pravnike u 3 silosa koji ne smiju međusobno razgovarati. Mijenjamo se na 4 cjeline koje je ambulantno liječenje, stacionarno liječenje, sanitarna inspekcija i konačno onaj novitet koji sad uvodimo je pitanje zdravstvenog turizma i komercijalnog zdravstva kao nešto što kao turistička zemlja moramo dići na puno veću razinu nego što je danas. Nakon 2 dana prepuna predavanja, okruglih stolova i rasprava o aktualnim temama u zdravstvu, s više od 600 stranih i domaćih posjetitelja, izlagača i predavača, završila je 3. po redu Hospital Days konferencija. Iako se stavovi mnogih sudionika tijekom okruglih stolova nisu nužno slagali, svi su se usuglasili oko značenja Hospital Days konferencije. Ova konferencija je vrlo bitna jer se kroz zadnjih nekoliko godina profilirala u jedini događaj ovakve vrste koji okuplja sve dionike u zdravstvu. It's a beautiful place and it was really truly blessing to be a part of this event and really happy to be sponsoring Samsung at this event. It's very interesting and I think it has a potential to be a regional conference. The exchange of knowledge is very valuable for us. Moram reći da mi se jako sviđa, super predavači,
uživao sam jučer ujutro kad sam iskustva iz različitih bolnica slušao, tako da moram samo pohvaliti. Organizatorima čestitam što su se na ovo odlučili i kao predsjednik Hrvatske udruge bolničkih liječnika obećajem vam da ćete u nama uvijek imati prijatelje koji će znati odgovoriti na sve vaše potrebe. Ne vidim da itko tko je bio prošle godine, barem iz mojega kruga, da nije došao ove godine. Čak mi se čini u stvari da je više ljudi. Organizacija vam je savršena, teme su odlične i koliko sam ja ovako jučer malo komunicirala sa kolegama, pa to je u biti, ako se ne varam, jedina konferencija koja okuplja menadžment u zdravstvu treba. A konferencija, evo tu moji prijatelji iz Crne Gore, iz Slovenije i drugih zemalja dolaze redovite na ove konferencije, puno saznanja, nove odnose kod sebe doma. Uvijek se sa divljenjem govori o Hrvatskoj, da smo ipak 9. u Europi po pitanju informatizacije. Onog trenutka kada imamo elektronički zdravstveni zapis i sustav e-uputnice, vjerujem da ćemo biti u top 5 u Europi i to je nešto što se možemo svi ponositi. Ako je suditi po mišljenju sudionika, jedno je sigurno. Vidimo se i dogodine na 4. Hospital Days konferenciji u organizaciji IN2 grupe. Želim svima sretan put kući i nadam se da se vidimo iduće godine. Hvala vam lijepo.